Iz sam braka pokušao sam se pronaći u jednoj i u drugoj religiji, ali nikada nisam osjetio potpuno ni u jednoj. Došao sam do toga u životu da za sebe kažem da sam omnist. Omnist je ukratko osoba koja vjeruje da svaka religija sadrži istinu, ali ni jedna ne nudi potpuno istinu. Sada moje pitanje je kakav je stav islama prema definicijama, definicijama, vjerovanja sličnim kao omnist. Znači, čovjek je izmišljen braka, pokušao je kroz život da istražuje religije i na kraju je shvatio da je on nešto što se kaže omnist, da u svim religijama ima istine, ali da ni jedna religija nije potpuno tačna. Kako Islam gleda na ovo? Islam gleda na ovo da je ovo jasno nevjerstvo kufr i da je ovo dalalet i zabluda. In dinah inda allahi al-islam. Jedina prihvatljiva vjera kod Allah je islam. Sve što je u islamu je originalno i sve što je u islamu je tačno i istina. Apsolutno! znači mi ne negiramo da u prethodnim religijama i njihovim objavama ima dio istine, ali su njihove knjige izopačene, izokrenute, izvrnute, tako da više ne znamo šta je istina, šta nije. Dolaskom Muhammeda, alihi salatu, eselam, sve prethodne religije i nebeske objavljene knjige su derogirane, dokinute. Tako da, znači, ovakav pristup islamu, s aspekta islama, smatra se nevjerstvo. U islam se ulazi, vjeruje se, vjeruje se u Allaha, vjeruje se u Muhammeda, vjeruje se u Kur'an i vjeruje se da je Kur'an apsolutna istina. Tako da, ovakav pristup, znači, islam tretira nevjerstvom. Ovakav pristup islam tretira dalaletom i zabludom.